Dragi solidarni ljudi, drage aktivistinje i aktivisti, radnice i radnici, feministi, feministice, studentice, studenti, znanstvenici, znanstvenice, sekularne građanke i građani, drage lezbijke, gejevi, biseksualci, biseksualke, drage trans, inter i rodno varijantne osobe, dragi kvir ljudi, drage osobe koje ne koriste nužno formulu obitelj ili brak jer su žena i muškarac, drage mame i tate, dakle roditelji, mame, tate, mame, tate, i kako to već ide u različitim životnim ljubavnim kombinacijama. Dragi prijatelji, draga rodbino, dragi podržavatelji LGBTIQ kišobrana, drage cure i dečki, dragi budući životni partneri, dragi budući sadašnji muževi i žene, dobrodošli na 13. povorku ponosa na pravoj strani povijesti. Dakle, ovdje smo danas svi za toleranciju, za ljubav, nije to nikakva flower power floskula, već doista ovo je naš glas za neku bolju Hrvatsku. Ako ne danas, onda već sigurno sutra. Stajte prezreni na svijetu, vi sužnji koje mori glad, to razum grmi u svom gnjevu, kraju ognju bukti sad, prošlost uzbrišimo za svagda, ustaj roblje, diži se, za svijet iz temelja se mijenja, mi nismo ništa, bit ćemo sve, to će biti.
u trenutku u kojem radikalna i klerikalna desnica želi unazaditi hrvatsko društvo i oduzeti svima nama teško stečena prava i slobode. Mi se s tim ne smijemo pomiriti, mi to ne smijemo samo promatrati, mi ne smijemo šutjeti, mi smo na pravoj strani povijesti. Povijest svih dosadašnjih društava. Povijest je borbi među onima koji nečije dostojanstvo zatiru i onih koji se bore za dostojanstvo potlačenih. Zato što se potlačenima prava i dostojanstvo ne darivaju. Mi se za njih borimo. Naša je snaga solidarnost, naša inspiracija povijest, naša hrabrost je budućnost. Vještice, sufražetkinje, tekstilne radnice, antiratne aktivistkinje, drugarice i borkinje, jednom riječju feministkinje. Ostavile su nam u nasljeđe 8. mart. Izborile se za svoje dostojanstvo, za pravo glasa, pravo na rad, za izbor o rađanju i slobodu vlastitih tijela. Kako ranije, tako i danas nastavlja se ženska borba za dostojanstvo radnica, za mir i sestrinsku solidarnost, a protiv eksploatacije, šovinizma, rata, kolonijalizma i svih oblika nejednakosti. Solidarnost je ta koja nadilazi seksualnu orijentaciju, rasu, spol, rod i dob. Danas, nakon više od 100 godina ženske borbe, prava i slobode koje nam je ta borba ostvarila opet se dovode u pitanje. Mi, lezbe, pederi, biseksualne, trans, interseksualne i queer osobe, znamo da je ta borba bila na pravoj strani povijesti i zato danas zajedno stojimo u obrani naših prava. Radnici, proleterki i proleteri, sindikalisti i sindikalistkinje i svi drugi borci i borkinje za dostojanstvo i prava radništva ostavit će nam u nasljeđe 1. maj. To je borba za radničko dostojanstvo, minimalnu plaću, mirovine i penzije, radničko organiziranje, pravo na štrajk, 8-satno radno vrijeme i godišnji odmor. Danas, nakon više od 100 godina borbe za radnička prava, živimo socijalnu bijedu i nezaposlenost. I mi na povorci ponosa također tražimo život dostojan čovjeka, od svakog prema sposobnostima, svakome prema potrebama. Mi zahtijevamo dostojanstven život za svakog radnika i svaku radnicu. Zahtijevamo javno financirano obrazovanje za svakog studenta i studenticu. Zahtijevamo 8-satno radno vrijeme, rodnu ravnopravnost pri zapošljavanju, svijet bez korupcije, bez nepotizma i bez eksploatacije. Studentice i studenti, buduće znanstvenice i znanstvenici, kako prije 45 godina, tako i danas pomiču granice, šire prostore borbe i propitkuju sve norme. Danas, kada se znanstvene istine i dostignuća predstavljaju kao laž, mit ili propaganda, a Hrvatsku hodočaste šarlatanke i lobisti klerikalne agende, iznova zajedno moramo braniti pravo na slobodu od dogme. Mi zajedno stojimo na pravoj strani povijesti i kažemo, nikada više na trgovima neće gorjeti knjige, vještice i znanstvenici. Mi, lezbijke, gejevi, biseksualne, trans, interseksualne i queer osobe, u povorci ponosa ne marširamo samo za svoja prava. Mi to uvijek činimo za prava svih onih potlačenih. Biti na pravoj strani povijesti znači preuzimati odgovornost ne samo za sebe, već prihvaćati odgovornost za živote budućih generacija, za živote naše djece. Biti na pravoj strani povijesti znači biti na strani svih onih potlačenih, obespravljenih, nevidljivih i nadglasanih. Biti na pravoj strani povijesti znači biti na margini danas, u otporu sutra, a u slobodi vječno. Mi smo na pravoj strani povijesti! Ovo je naš park, ovo je naš grad, ovo je zemlja za sve nas. Mi smo na pravoj strani povijesti! Mi smo protiv ugnjetača,